That's it. Još, još malo. Dobro, nemoj još. Ali nemoj sad izdat na noge. Sjedi. Da ti je težina na cicu. Na zadnji točak. Nemoj se nastavljati na pođu. Jalla, bismillah. Hoćemo to. Moramo ići nizbrdama. Čuo pogleda. Nema jače, bolje nek su ni brda. Gledaj ciglana kako složene. Snimamo.